Dakle, floskula je da bi, ne znam koliko, 7, 8, 10, 6, 5 zastupnika iz jedne županije ili regije glasovalo protiv prijedloga premijera. To je opet, kažem, taj nam pokušaj bacanja klipa pod noge. Apsolutno je to netočno, to je sam Ivan Anušić demantirao, a s njime se sastao, zato što se sastane i sa mnom kao potpredsjednikom, nekad i po 2-3 puta dnevno. Nema ništa logičnije da o činjenice da predsjednik stranke razgovara sa svojim potpredsjednikom stranke, osim pa i o rekonstrukciji, kao što o tome razgovara sa mnom, kao što razgovara i sa gospodinom Butkovićem i svim dužnosnicima stranke, tako razgovara i s njime. Zato što je potpredsjednik stranke. Kao što sam i ja, kao što je gospodin Anušić. Zato sam izdvojio. A nije zbog te Mišaka? I vjerojatno će razgovarati gospodin i o ministrima Mišaka, kao što je razgovarao s njime i o drugim ministrima, kao što o tim istim ministrima razgovara i sa mnom. I u tome ne vidim ništa sporno. Bilo bi sporno kada ne bi razgovarao. Evo, kao potencijalno ime koje bi moglo ući u vladu je ime Davora Filipovića. Zato što ja nisam predsjednik Vlade, neću ni biti, pa ćete to pitanje, evo, sinoć ste postavili pitanje predsjedniku Vlade, postavit ćete mu to pitanje i... Što vi mislite o Filipoviću? Rekao sam da, evo, ja nemam, nisam u poziciji, a kad bi... Što mislite o njemu, što bi mu rekao? Evo, neću vam na hipotetska pitanja odgovarati. Kad dođe vrijeme, bit ćete upoznati na vrijeme o tome ko će biti novi ministri. I ja razumijem vašu nestrpljivost, ali dozvolite mi da na sve vam odgovaram, ali na hipotetska pitanja i ono što nije u mojoj domeni i što je stranka jednoglasno prepustila predsjedniku Vlade, ja vam na to ne mogu odgovarati. Prvo, što vi mislite o njemu, to nije hipotetsko? Pa rekao sam vam da vam neću odgovarati o tome, jer mi na taj način implicirao da ja nešto znam o kandidatu za ministra gospodinu Filipoviću. Prema tome to ćemo prepustiti onome koji je za to nadležan. Molim? Ipak je kandidat za ministra. Ja sam vam rekao da vam neću o tome na to odgovarati, kao što vam neću niti na jedno ime koje vi spomenete za budućeg ministra ili ministricu. Dobro, jeste naučili da odavljaju odavljaju? To ću vam govoriti nakon ovog izjave. Rekonstrukcija će prije Uskrsa? Pa ja osobno zagovaram da se rekonstrukcija što prije obavi, to predsjednik zna, sam to već puno puta rekao, kada smo nju najavili da ćemo, da i želim, i dobro je da se ona čim prije dogodi, kako evo i na ovaj način bi morao i ja na ta pitanja odgovarati, a mislim da je to važno za cjelokupnu, za rad vlade, da se ona doista što prije dogodi.